Aktivni riječki politički dan zaokružili su Hrvatski laburisti, Stranka rada, koji su posjetili prihvatilište za beskućnike Ruže Svetoga Franje. U posjet nisu došli praznih ruku kao ni praznih obećanja za predstojeće izbore. Mi smo stranka koja veliča rad ne zato što od njega neko ima korist, nego da čovjek ima svoj život, da može uzdizati djecu, da riješi svoj obitelj, da kažemo svoju kuću, svoj život u jednom gradu, u jednom mjestu ili slično. Ukoliko se to pokrene, i kultura, i sport, i slično, je nadgradnja svega toga. Kad nemaš osnovni život, nemaš ni svega ostaloga. Ne? Iako prihvatilište nije mjesto za dobivanje političkih bodova, njihova voditeljica pozdravlja svaku stranku koja dolazi čistih namjera. Pozivamo svih koji mogu doprinijeti bilo ovakvim materijalnim poklonima, bilo zalaganjima za ostvarivanje prava ove skupine beskućnika i ostalih marginaliziranih u Republici Hrvatskoj. Na temu beskućništva razgovarat će se utorak na zakazanom okruglom stolu u gradskoj vijećnici.